Hrvatsko kulturno društvo Napredak, glavna podružnica Tuzla i Franjevački samostan Tuzla večeras organizuju izložbu vjerskih objekata u Bosni i Hercegovini istaknutog i vrhunskog fotografa Samira Zahirovića. Osim ovog događaja i ostalim ćemo govoriti kada je u pitanju rad Napretka Tuzla. Naša sagovornica jutros Maja Nikolić, dopredsjednica Hrvatskog kulturnog društva Napredak, glavna podružnica Tuzla. Majo, dobro jutro. Dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro, draga se nada tebi. Dobro jutro svim gledateljima ove krasne gradske televizije, radio televizije 7. I evo, hvala vam što opet i uvijek dajete priliku da govorimo o radu Hrvatskog kulturnog društva Napredak Tuzla. Pa hvala na tim divnim riječima koje ste uputili ovoga jutra. Evo, to je nekako elan da još bolje radimo i da pratimo sve više i više svega onoga što je u cilju da informišemo sugrađane o projektima koji se rade kako u vašem udruženju, tako i u ostalim. Naravno. Evo, uvodu sam samo podsjetila kratko, dakle, večeras jedna zanimljiva i lijepa izložba našeg sugrađanina Samira Zahirovića. Što je između ostalog obuhvata? Tako je. Ja bih rekla, zapravo nekako smo mi to shvatili kad je Ivica prezentirao nama, evo, da bi volio taj događaj da se dogodi u Tuzli, i kad je sve ispalo onako kako je on zamislio, onda smo shvatili zapravo da je to jedinstven događaj čak u Bosni i Hercegovini, jer evo, na jednom mjestu bit će predsjednici svih nacionalnih društava iz Bosne i Hercegovine i nacionalnih kulturnih društava, kako Labenelovencije, Preporoda i Napretka, tako evo i ovdje iz drugih podružnica ovih nacionalnih i kulturnih društava. Događaj je zaista jedinstven, posebno u ovom vremenu turobnom, rekla bi evo za nekako ljudske živote, kada se ljudi nekako razdvajaju, kada nas ovi ratovi toliko opterećuju. Mislim da smo svi pozvani u svojim narodima poslati poruku mira, poslati poruku zapravo da smo ovdje u Bosni i Hercegovini, da je čovjek upućen jedan na drugoga i da smo dužni samo širiti mir. Evo, to je između ostalog jedan od glavnih ciljeva večerašnje izložbe. U tom pravcu će ići poruke onih koji nam dolaze. O izložbi samoj će govoriti Zlatko Dukić, a nekako mislim da će biti i dosta svečano, pa će evo večer otvorenja uljepšati profesorica Renata Bagarić i profesor Zlatan Mujkić, tako da evo nekako za sve sugrađane tako jedan lijep kulturni događaj. Evo, nadam se da će galeriju Kristijan Kreković u 19 sati posjetiti što više građana. Ono što smo saznali prilikom dogovora za ovo gostovanje jeste da sam autor neće prisustvovati, a opravdan je i poznat razlog. Tako je, tako je. Samir Zahirović je u Njemačkoj, u Leipzigu, ali evo i kad smo s njim razgovarali, on nije želio da se izložba odgodi, evo, zbog njegovog nedolaska. Smatra da je to itekako značajno. Vijest da će evo tu biti svi ovi predsjednici nacionalnih kulturnih društava iz Bosne i Hercegovine kaže da ga je veoma obradovala i da mu je drago da će iz njegovog baš grada i njegovom izložbom biti poslana ta poruka mira. A kaže, evo, i meni je zapravo drago i nama u Napretku da je ovo njegova prva samostalna izložba fotografija u evo njegovom gradu. Tako je. A evo, same fotografije su zapravo nastajale diljem Bosne i Hercegovine tijekom 2022. i ove 2023. godine. Kakva inače saradnja sa umjetnicima? Evo, znamo da svako malo organizujete kako promocije knjiga, tako i likovne izložbe, pa evo i druge projekte. Jo, ja bih rekla da je ta suradnja zaista sjajna. Evo, mi smo to nekako dosta dugi niz godina, Napredak je u Tuzli uglavnom imao samo izložbe. Posljednjih godina, evo, nekako smo i taj festival klasične glazbe organiziramo, pa evo ove godine i dosta promocija knjiga, i vidjeli smo zapravo da svaku tu ideju, kad smo razgovarali sa glazbenicima, likovnim umjetnicima ili evo književnicima, da su svi to obje ručke prihvatili. Tako da evo, ja mislim da je odlično ovo što mi do sad možemo vidjeti, jer čim već se prave planovi za narednu godinu i da, evo, kad smo sad imali jesen književnih susreta, zapravo su ljudi rekli ovo neka bude prva jesen, jer stvarno je imalo smisla, imali smo velike posjete, književnici su se rado odazivali, evo već teku pripreme za drugi festival klasične glazbe u Tuzli, tako da ja mislim da je ta suradnja sjajna i da ljudi nekako vole tu kulturu, vole da se to duhovno obogate. I prošli put ovdje kad sam bila, rekla sam tu neku istu poruku, mi hoćemo nekako da se
družimo, ali bitan je i taj susret. Kažu ljudi, ne družimo se, kako je korona bila, ne družimo se, ali više se i ne susrećemo. Evo, upravo ti kulturni događaji su prilika za susret, da se susretnimo, porazgovaramo, a naravno evo nekako i dušu napunimo, jer s kulturnjacima je uvijek lijepo raditi, oni su uvijek puni vizija, mašte. Ali promijenimo jednostavno svakodnevnicu, je, i onaj ritual koji svako od nas ima. Ono što ćemo moći još uskoro pratiti kada je u pitanju Napredak i projekti, to je u stvari Božićni koncert. Tako je. Tradicionalna aktivnost. Naravno, tradicionalno Napredak i Samostan ovdje u Tuzli to zajednički organiziraju. Koncert će biti u subotu 16. prosinca u Hrvatskom kulturnom centru Sveti Franjo. Dolazi nam Hrvatsko pjevačko društvo Lipa iz Osijeka i to je zapravo dar nama prijateljskog grada Osijeka Tuzli, tako da isto mislim da će biti jako lijepo, a evo znamo da su Tuzla i Osijek čak i bratimljeni gradovi, tako da evo onaj zaista jedan lijep tradicionalni događaj koji Tuzlaci stvarno priželjkuju, čekaju, a s obzirom evo da se u to vrijeme i održava zima u Tuzli, mislim da će zaista biti jako lijepo i svečeno. Svakako treba reći ovdje da sve ove događaje koje Napredak organizira i s ovakvim ciljevima, s kakvim ih organiziramo, nekako da povezujemo ljude, podržava i naš gradonačelnik gospodin Zijad Lugavićev, on je potvrdio i večeras dolazak i na Božićni koncert, jer zapravo ono što nas povezuje, zašto to i ne promovirati i evo stalno nekako biti na takvim događanjima. Biće tu vjerojatno do kraja ove kalendarske godine i susreti sa medijima i možda još neki susreti koji će nekako staviti tačku na i kada je u pitanju poslovanje, rad i projekti u ovoj 2023. Naravno, tradicionalni božićni prijem, to ćemo evo biti neka prilika da sve zajednički sumiramo, da se nekako i opušteno družimo, da nije sve ni posao za kolege novinare, jer znamo evo uvijek je nekako to prate i se događa i pa žurimo odmah da se to šalje, ali evo božićni prijem zaista će biti jedna prilika da se i zajednički družimo, da kažemo da jednim drugima prezentiramo kakva je ova godina bila, možda damo ideje za neku narednu, jer evo u Napretku je sad takva ekipa, pa i u Samostanu samom, da nekako se sve ideje objeručke prihvaćaju, a naravno i kritike uvažavaju. Svakako da. Kada već spominjemo projekte, kakva je bila ova godina za Napredak? Pa bila je također jako dobra. Evo, naša tradicionalna međunarodna likovna kolonija Breške je zaista dobro prošla što se tiče projekta Hrvatskog glasnika i on ide nekako tom uzlaznom putanjom. Sve više postajemo prepoznatljivi među ljudima s obzirom da smo mediji koji evo nema ni te politike, nema ni crne kronike, ipak smo se uspjeli nametnuti među ljudima s tim nekim lijepim reportažama, odnosno sa kulturom. Također, kada sam spomenula koloniju, treba reći da je sljedeće godine 25. i to je evo nekako mala jubilarna godina koju evo već sad ove godine se razmišlja kako da zapravo obilježimo tu međunarodnu likovnu koloniju Breške, tu značajnu obljetnicu, a da zapravo svi građani Tuzle vide koliki je njezin značaj, jer ono zapravo kako smo dobili informaciju da mnogi čak muzeji, mnoge galerije se ne mogu pohvaliti s tolikim fundusom umjetničkih djela kao što je evo ovaj naš ovdje u Tuzli, a to je negdje oko 700 umjetničkih djela koje Napredak ima, a koji evo idu u tu zakladu za stipendiranje nadarenih učenika i studenata. Također, evo projekti, krenuli smo sa ovim novim projektima, to je Festival klasične glazbe, ove godine je održan po prvi put, Franjo Bosanac, tako da već sam evo spomenula da će biti i sljedeće godine, jer zaista se pokazao s kolikom ljubavlji su ga građani Tuzle posjećivali. I naravno, evo što smo još rekli, jesen književnih susreta, do jeseni naravno još ima, ali stvarno književnost je divna. Ja sam se evo iznenadila kako koliko je divno raditi sa književnicima i kako su to divni ljudi. Pa vi već imate u stvari i plan rada za narednu godinu u zoni tradicionalne aktivnosti, evo i ovo nešto što je već novo od ove godine, dakle bit će proširen repertoar svih događaja koje ćete realizovati tokom 2024. Tako godine. Tako je, pa evo sada ćemo se samo kratko u siječnju odmoriti, onda nam već slijede Napredkovi dani. Gotovo cijela veljača evo bit će ispunjena
brojnim kulturnim događanjima gdje Napredak u Tuzli predstavlja ono što rade druge podružnice Napretka iz Bosne i Hercegovine.